Kada smo objasnili ciljeve znanosti, a time i psihologije, sad možemo psihologiju definirati. Naravno da postoji niz različitih definicija psihologije, ali jedna dosta dobra i općenita kaže da je psihologija znanstveno proučavanje ponašanja i mentalnih procesa u sociokulturnom kontekstu. U ovoj definiciji možemo izdvojiti 3 ključna pojma: znanstveno, ponašanje i mentalni procesi. Što ti pojmovi znače? Znanstveno znači da se istraživanje u psihologiji temelji na prikupljanju podataka uz pomoć različitih znanstvenih metoda, o kojima ćemo govoriti u drugoj tematskoj cjelini, ili drugim riječima, psihologijske spoznaje su znanstveno utemeljene. Ponašanje se pak odnosi na bilo koju aktivnost koja se može opažati, bilježiti i mjeriti. Može se odnositi na ono što živa bića čine, na primjer trčanje, spavanje, zijevanje, zatim ono što ljudi govore ili pišu, na primjer izvješća o doživljenim emocijama, kao i fiziološke ili tjelesne promjene, na primjer porast krvnog tlaka, promjene u električnoj aktivnosti mozga. Dakle, sve je to ponašanje. I posljednji pojam odnosi se na mentalne procese, a one uključuju misli, pamćenje, emocije, motivaciju, snove, percepciju, stavove. Iz ovog popisa se vidi da se oni ne mogu izravno opažati, bilježiti ili mjeriti, međutim mogu se proučavati opažanjem promjena u ponašanju jedinke u nekoj situaciji i potom naravno zaključiti da se dogodila promjena i u mentalnom procesu.